o situaciju u gospodarstvu, o mjerama koje bi gospodarstvu trebale pomoći, više ili manje razgovaramo i sa mojim sljedećim gostom, to je financijski analitičar Hrvoje Zgombić. Dobar vam dan, dobrodošli u Newsroom. Dobar dan. Kada je vlada izašla sa prvim paketom mjera, bili ste vrlo kritični, uz ostalo tada ste upozoravali da vlada napuhuje stvarnu vrijednost tih mjera. Prije svega treba reći da se radi o vrlo jedinstvenoj situaciji, da vlade stvarno nije lako. Um, tu se naravno uvijek mogu pot, potkrasti neke greške i vrlo je teško uspostaviti model koji bi mogao biti za koji bi mogli reći da je bez grešaka i Vlada tu naravno i slijedi modele nekih drugih zemalja u okruženju. Međutim, ono što je zaista istina, um, pitanje je sada koliko uopće je podobno za neku kritiku u, u, u ovakvim vremenima da se neke brojke bitno preuveličavaju. One prvi paket je vrijedio 30 milijardi kuna, odnosno tako je deklarirano. Ja sam doduše duše izbrojao 35, ali moguće da su se neke brojke u međuvremenu mijenjale. Naime, od tih 35 milijardi kuna, 12 milijardi kuna se odnosilo na odgođeno plaćanje poreza drugih javnih davanja na rok od tri mjeseca. 17 milijardi kuna se odnosilo na moratorije za kreditne i leasing obveze, a otplike 6 milijardi kuna se odnosilo na stvarne novčane odljeve koji su se planirali za spas zaposlenosti i gospodarstva. Međutim, kada pogledamo samo, na primjer, paket od 12 milijardi kuna za odgođene poreze iz tih 30 milijardi kuna ili 35, onda vidimo da ti 12 milijardi kuna zaista vrijedi samo 60. To je, naime, ona kamata po kojoj se država zadužuje. Ozirom da je u tom paketu bilo predviđeno da će se te porezne obveze odgoditi na oko tri mjeseca, kad vlada to ne bi mogla financirati proračun, nego bi se morala sada zadužiti za 12 milijardi kuna na roku tri mjeseca, njuh bi stvarno taj teret od 12 milijardi kuna koštalo samo 60 milijuna kuna ako se zadužuje po stopi od 2%. Prema tome stvarna vrijednost tog paketa je zaista 60 milijuna kuna ili manje, a ne 12 milijardi kuna. Kod paketa koje se tiče moratorije na kreditne leasing obveze, na koji se i dalje obračunava redovna kamata samo nema plaćanja anuiteta taj paket faktički ne vrijedi ništa jer banke cijelo vrijeme obračunavaju kamatu koja im čini prihod, njihov račun dobiti gubitka faktički nije dotaknut. Ono što bi se bankama i leasing kućama moglo dogoditi, da naravno istekom moratorija i uz obračun redovne kamate na, na kredite ili leasing ugovore, a, zbog nelikvidnosti koja će se mo, moju pojaviti u općinitu, u društvu, ne samo u gospodarstvu, pretrepe velike gubitke. A, gospodine Zgombiću, što je pak sa ovim drugim paketom koji je uslijedio prošli tjedan? Kao što smo vidjeli, taj drugi paket je u velikoj mjeri e, e, prihvatio neke od, od bitnih zahtjeva poduzetnika, dakle da se otpisuje jedan dio a, a, javnih davanja za poduzetnike koji su imaju do 7,5 milijuna kuna kredita, čiji je pad prihoda veći od 50% ili koji su zatvoreni po, po odlukom vlade. E, ono što sad tu bih rekao brine je način financiranja jednog i drugog paketa. A, obzirom da se sad govori da bi ukupno zaduženje vlade u ova tri mjeseca mogli iznositi čak do 75 milijardi kuna, a, bitno je razlučiti koji su izvori financiranja tog iznosa. A, ta iznos se može financirati na dva načina, bilo kroz zaduženje, da se da se a, država zaduži a, bilo negdje u uniji EU, bilo kod MMF ili Svjetske banke ili kod drugih institucija ili, ili na, na, na domaćem tržištu ili da to kombinira sa smanjenjem javnih raskoda u proračunu. Ono što zabrinjava donekle, vidjet ćemo što će se događati u nekoliko dana, da je vlada najavila a, kresanje ili smanjenje javnih raskoda, međutim, to nije kvantificirano, nego rečeno učinit će se ono što je najviše moguće. Ono što bi, vjerojatno, bili poduzetnici zadovoljni da se kaže vlada će smanjiti javne rashode za 10 ili 15 milijardi kuna. Nije svi jedno na koncu hoćete li vi sad uzeti dug od 75 milijardi kuna ili ćete uzeti dug od 60 milijardi kuna, a smanjiti javne rashode za 15. Ne zaboravimo da u onoj mjeri u kojoj se država odluči zadužiti, a ne restrukturirati proračun sa sa rashodne strane, da će to u stvari pasti na kompletan privatni sektor. Dakle, uzimanje duga danas od 60 ili 70 milijardi kuna ne znači ništa drugo nego ubiranje porezbi iz budućnosti. Zašto? Jer će se današnji dug od 60 ili 70 milijardi kuna moći vratiti isključivo iz poreza koji će se ubrati iza godine 2020. Dakle, 25. i 30. ovisno tome na koji rok će se država zadužiti. Gospodine Zgombiću, a gdje bi po vama trebalo štedjeti? Čini mi se da je vlada jedva dočekala da zaigra onu već viđenu igru rasprave sa sindikatima i pretvaranja, čini mi se, zaposlenih u dežurne krivce, a da se zaobilaze neke neuralgične točke, možda prije svega u državnoj administraciji, koje već godine nama uh, se izbjegava restrukturirati? Nažalost, uh, uh, mi smo svjedoci jedne vrlo negativne decenijske uh, kolaboracije između sindikata i naših vlada. Hrvatska je potrošila veliki dio svog kapaciteta zaduživanja u, u, u zadnjih 20 godina uzimajući kredite kako bi financirala javni sektor. Sad, naravno, svi će reći i svi se danas pozivaju na to pa ne možemo smanjiti plaću niti medicinskom osoblju niti prosjetom osoblju niti policiji i ne znam koji sve službama i to je općenito točno Pre nekoliko godina je rađeno istraživanje za koje pretpostavljam da danas još uvijek vrijedi da su plaće u javnom sektoru 25% posto više nego u privatnom sektoru a to se obrazlagalo većim iskustvom i većim razinom obrazovanja međutim činjenica jest da kad se netko zaposli u javnom sektoru da tada u 20-30 godina ili, ili nikada do, do mirovine taj, taj javni sektor ne, ne napušta ja bih rekao da bez obzira na to istraživanje uopće nisu problem plaće u javnom sektoru ili barem ne tako veliki nego su problem golemi viškovi ljudi upravo zbog tih viškova ljudi koji nemaju posla a imaju ugovor o radu se događa da prosvjetni radnici nemaju veće plaće, da medicinsko osoblje nema veće plaće, policija i ne znam tko. To naprosto više nije održivo. Vi ste imali situaciju trinaest kad smo se pridružili Evropskoj uniji, tada su carinici sa granice sa Mađarskom i Slovenijom raspoređeni na neke druge segmente unutar carinske uprave ili negdje u, u drugi okviru državnog aparata, umjesto da su dobili otkaz. Ti ljudi nisu krivi ali naprosto sa njih više nije bilo posla. Ne govorimo o konkretnim ljudima koji su bili na tim carinskim prilazima, nego općenito ljudima iz carinske uprave. Kada su primjerice, mislim da to bilo 1. lipnja 2016 se omogućilo da se izvaci iz knjige umrlih, rođenih vjenčanih dobivaju online, dakle digitalnim putem, jedan broj ljudi na šalteru izgubio posao. Nitko od tih ljudi nije dobio otkaz ugovora o radu. Vi ako danas pogledate e, ili u, recimo u razdoblju 17. i neka naša ministarstva trebalo bi napraviti tu detaljniju analizu onda ćete vidjeti da je porast plaća bitno veći od porasta bedepea e, i uzrok tome najvjerojatnije nije Uh, po, povećanje plaća pojedinim ljudima, već povećanje broja zaposlenih. Sa aspekta budžeta to je više manje svejedno. To se ne bi smjelo događati, pogotovo u ovom digitalnom dobu, da kad se nešto digitalizira, logično je da jedan broj radnih mjesta se gasti. Nažalost, kod nas se i uz digitalizaciju broj mjesta u javnom sektoru stalno povećava. Gospodine Zgobiću, treba... vi govorite o javnom sektoru. Meni se međutim čini da zapravo u fokusu onoga što smatrate problemom je prije svega državna administracija. Da, da, da. Gledajte, ja, ja, ne kažem da u javnom sektoru, dakle, mi se nikad čuo da u nekoj školi rade dva profesora biologija potreban je jedan. A, ti viškova ima, ali kod nas je najvi, najveći problem administracije. Prije nekako godina sam bio u jednom našem manjem gradu, oni imaju knjigovodstvo od 30, 30, ljudi, a potrebno je možda dva ili tri pogotovo danas uz ovu kompjutorsku tehnologiju, i ti ljudi nemaju posla i svaka vlada, odnosno vlast na lokalnim jedinicama sa uprave kada dođe, na vlast zaposli dvoje, troje ljudi i to se stalno gomila. Oni imaju takve, takve kolektivne ugovore i ugovore o radu da vi u biti nikoga ne možete otpustiti. I tu u nekom času mora biti kraj. A, p, za pretpostaviti je da o, u nekom a, kratkoročnom razdoblju, s obzirom na sve okolnosti u državi, a, vlast neće biti spremna posegnuti sada za otkazima. No što je sa drugim točkama na kojima se može i tekako šteti sredstva? Što je sa dvojbenom javnom nabavom? Što je sa korupcijom koja je u Hrvatskoj prisutna na iznimnim razinama? To nas upozoravaju svi od greka nadalje. Pa što se tiče korupcije, bojim se da u ovo vrijeme sada, ovaj korona krize, neće se moći napraviti ništa. Općenito je volje da se išta u tom dijelu u tom napravi. Ne zaboravite, na primjer, da je naše pravosuđe 2018. godine a, svjetski ekonomski forum a, a, i je rangirano na 120. mjestu u svijetu. Zemlje poput Bangladeša ili, ili Kambođe su po kvaliteti pravosuđa rangirane bolje nego Hrvatska. To je samo jedan segment i ne treba sada neja segment svaljivati svu krivnju. Kod bih rekao da je ta korupcija nekako kapilarno rasprostranjena u cijelom društvu, ne možete reći da je jedan sektor čišći od drugoga. Što se tiče javne nabave, to je naravno pitanje potrošnje. Ako je sada srežete, onda će to iz toga prije svega patiti i privatni sektor koji participira u tim segmentima javne nabave. Ostaje pitanje mimo zaposlenih, Postoji li nekoliko milijardi kuna koji se mogu naći na, ra, na raskodne strani proračuna za 2020, i 2020. godinu, od kojih se razum ne može očekivati nikakvih javnih koristi dalo bi ih se smanjiti. Nažalost, velim, osobno bih radije volio da vlada rekla sad ćemo smanjiti proračun rashodnu stranu za 10 ili 15 milijardi kuna, a ne davati općenite zaključke smanjit ćemo ono što budemo mogli. To je upitno što će se događati u par mjeseca, situacija je vrlo kritična. Mi s ovim mjerima pokrivamo ustvari razdoblje do kraja lipnja i ako se stvari proteginu na puno duže razdoblje, ne zaboravimo da je profesor Đikić rekao jučer da zaboravimo 2020. godinu da su, je na koncu rečeno unatrag par dana da se ne može očekivati smirivanje ovog, ove, ove epidemije dok se ne pronađe odgovarajuće cjepivo. To se skupa znaš da bi moglo potrajati da će ono što ne samo Vlada može napraviti nego cijelo društvo će biti puno, puno teže. Velim, ne treba Vladu kriviti u ovom času za bilo što što se ovaj čas radi jer su situacije jedinstvena i naprosto je nemoguće napraviti stvari bez, bez ikakve greške. Ako pogledamo što radi Nacionalni stožer, mi smo danas proglašeni za zemlju koja ima najviše uh, najrestriktivnije mjere u svijetu. Od toga vjerojatno pati i gospodarstvo, ali zmi, mi iz te činjice ne možemo tvrditi da, da je nacionalni stožer počinio jednu jedinu grešku. A, još dva pitanja imam za vas. Vrlo a, pre, a, konkretno volio bih čuti od a, vas komentar. A, jučer vaš kolega a, Japunčić ovdje u studiju smatra da ono što bi država više trebala napraviti i što rade države koje adekvatno a, reagiraju, osigurati a, veliku likvidnost tvrtkama. Na taj način a, tvrtke, pogotovo gotovo one koje su ranjivije ne bi razmišljale o uh, hitnom uh, otpuštanju radnika, to onda opet ne bi značilo da se širi panika među građanima i to bi po njemu u konačnici značilo da bi se uh, osobna potrošnja brzo oporavila. Da, ali uh, s tim se baš ne mogu trilo se složiti. Prije svega već jedan dio likvidnosti su poduzeća dobila kroz ovaj paket uh, pomoći za financiranje plaća za svojih zaposlenika. Svaka daljna pomoć u smislu likvidnosti je, ona bi bila dobrodošla, moramo ipak računati da je gospodarstvo stalo, da su nažube stale, da nije osnovni uzrok ni ne likvidnost, nego jednom broju poduzeća radi zabranjen, Dakle, vi ne možete ništa raditi, prema tome ne možete ništa niti naručivati, niti prodavati. Ono što će sigurno biti potrebno, kada ova kriza prođe, onda upumpati u gospodarstvo adekvatnu likvidnost, da se gospodarstvo ponovo pokrene. Je li to moguće sada ili je opće potrebno, to je naravno pitanje za, za raspravu. S druge strane, što je sa financijskom industrijom? Malo prije gospodin Rešćanin iz glasa poduzetnika postavlja pitanje ponašanja banaka koje se ne žele odrići ni malo svoje zarade ako i dalje i za vrijeme moratorija zaračunavaju kamate. Može li nam se dogoditi da financijska industrija pridonese uništavanju drugih industrija? Znate što se ne bi složio. Prije svega banke su privatne kompanije kao i sve ostale kompanije kod nas, osim oni koji su u, u, u državnom vlasništvu, vi sad ne možete privatnih kompanije tražiti da se odriču svojih prihoda. Vi danas sigurno nećemo tražiti od dobavljača roba i usluga da ne traže naplatu svojih faktura. Fama koja se godinama provlači da financijska industrija vrlo jaka zato što iskazuju milijarde kuna dobiti, što jest točno, ali s druge strane nitko ne, ne, ne gleda koliko je uloženo u tu finansku industriju i da su povrati na na uložni kapital, u stvari relativno skromni, 6 do 8 posto. Pitanje je na koga rasporediti cijeli taj, cijeli taj gubitak. Dakle, ne možete raditi od jednog sektora, u ovom slučaju financijskog, da snosi taj gubitak. On treba biti raspoređen na neki način o, to je već sada i predviđeno mjerama vlade dakle da ne snose gubitak samo oni koji su izravno pogođeni zabranom rada ili oni koji naprosto ne mogu raditi već se kroz ove mjere i kroz zaduživanje se taj gubitak vjerojatno razpro, ovaj, proširiti ponos pokriće tog gubitka teretiti sve segmente društva A, što će banke napraviti pitanje je ono što kod banaka se vjerojatno može očekivati su i drastični gubici od, od ispravaka ili otpisa potraživanja ako se uopće moratorij dogodi, znači nakon istika moratorija bit će jako puno kompanija na kojem će više biti u stanju financirati svoje kreditne obveze. Te odluke je jako, jako teško donositi. Ono što bi bilo možda, možda moguće da država u nekom dijelu preuzme premoštevanje tih, tih financijskih rizika s kojima se susreću dužnici uz zadržavanje određenih regresnih prava. Uh, vidjet ćemo što nam donosi sljedeći tjedan. Uh, vjerujem da ćemo vrlo brzo biti ponovno u prilici analizirati prolazno vrijeme u borbi sa gospodarskim aspektom korona krize. Za danas puno hvala. Hvala vama.